i u svoje osobno želim sve vas pozdraviti, domaćine, vas domaće Šturličanke i Šturličane, obitelji poginulih vaših branitelja, sve vas ovdje, ne samo iz Šturlića, nego i susjednih općina i gradova. Što reći, evo po treći puta sam ovdje kod vas, dakle 3 godine sam na mjestu gradonačelnika, ali i prije, a vjerujem i poslije, odnosi grada Slunja, Šturlića, a i vaše općine cijele Kazina, pa i Kladuše, Bihaća, trebaju biti na jednom nivou. Malo su nas te granice razdvojile. Sad sam rekao, bilo bi puno bolje da ne moramo stati ovdje u Bogovolji, da ne moramo stati niti u Maljevcu, niti na Izočiću, nego da možemo kao i ranije doći kod vas ili kod nas bez ometanja i bez potresanja bunkera što voziš u bilo kojem pravcu. Gospoda koji su juče i danas prolazili stazama koji su za njih bile isto kao i za nas pogubne, a to su staze od Kamenice preko Slunja pa do vas, do Bogovolje, do Šturlića. Obišli su te staze, mi obilazimo također svake godine, ali 5.8. kada je dan Oluje, dan pobjede, dan hrvatskih branitelja. Mi koji smo u Slunju, mi smo prošli pakao nakon vaših koji su prošli negdje od 1991. do 1995. a mi 1995. smo slavodobno ušli u grad Slunj i od tada ga slavimo kao dan grada. Gospodin Dudaković me sad malo prije podsjetio, jer sam i ja sa druge strane bio jedan od zapovjednika, na drugoj strani, dakle, u Ogulinu, i podsjetili smo se sada naših generala, njegovih prijatelja, isto tako gospodina Marekovića koji je zajedno sa njim u Raštelama se sastao i od tada pa evo do sada na ovim prostorima više nemamo zajedničkog neprijatelja. Prošle godine sam rekao, zajednički neprijatelj najvjerojatnije neće više ovdje stanovati, mislim da više za njih ovdje nema mjesta. Tako je! 1991. su navalili na nas i 16.11. okupirali ovaj cijeli prostor Slunja, Cetingrada, Rakovice. Mi se zahvaljujemo i ne možemo nikad donijeti riječi zahvale vama ovdje upravo u Šturliću, gdje ste najviše primili Slunjana. Mislim da je u ovaj prostor došlo od 15 do 20 tisuća ljudi koji su prošli ili se zadržali ovdje kod vas. Mi smo zahvalni uvijek za taj pothvat koji ste vi napravili. Vi ste nam ovdje pružili prvu, da kažem, ruku spasa, a dalje smo se snalazili kako tko. I prošle godine sam rekao, nije nam bilo baš ugodno i dalje, jer nam je na putu odavde do Hrvatske 200 naših branitelja, a ne samo branitelja, nego ljudi, ostalo u kakvim logorima. Nisu to bili logori u Bosni, nego su to bili srpski logori koji su i vas kasnije smještali u te logore. Vi 1991. još niste bili u takvim opasnostima. Mislili ste, možda vas neće. Ne, oni imaju samo jedan cilj, da to bude sve velika Srbija, ne samo Hrvatska, nego i ovaj prostor, da sve oni budu. Nažalost, dobili su svi u jednu domovinu, bilo bi dobro da se još više zbliže, pa da ostanu tamo gdje jesu. Još jednom hvala svima vama, a svaki puta kad budu vaši patrioti, ali ne samo patrioti, kogod došao u Slunj, mi smo nam na raspolaganju. Hvala lijepa.